Jeste li ikad postavili hrpu dinamita kako biste se riješili svog neprijatelja, ali kad ste pritisnuli detonator, eksplodirao je detonator? Jeste li ikad povukli ručku padobrana, a iz njega ispao samo pribor za jelo? Niste krivi vi. Postoji neko koga treba kriviti za to. Upravo gledate lika koji je tužio najveću tvrtku na svijetu. Tuže nas za svaki crtički proizvod. Acme odbacuje sve optužbe, samo tvoja lova. Samo napusti sud. Jer nije smiješno. Crtići bi trebali biti smiješni. Uzbudljivo je, sad pokaži svima što može. Korporacija Acme svjesno plasira opasne proizvode desetljećima. Ima li ikoga na cijelome svijetu kome je uopće stalo do ovog kojota? Ima li? Da, je meni. I on je najmarljivija osoba koju sam upoznao. I on nikada ne odustaje. Mislim da bi se svi trebali ugledati u njega. Želim ga uplašiti, želim ga uništiti. Povlačenje! Povlačenje! Računamo na vas, bok! Zvali su mi da budem model bez kolača. Što si vidio? Mislim da sam vidio. Misliš da si vidio? Nisi plaćen da misliš, nego da gledaš. Jesam, vidio sam! Što si gledao, što si vidio?